Glazbeni dio Porto Etno festivala u Rijeku je ove godine doveo renomirana glazbena imena. Publiku je jučer na Trgu Riječke rezolucije rasplesao najbolji romski puhački sastav na Balkanu, Boban Marković Orkestar, poznat po suradnji s Emirom Kusturicom, za čija su dva filma napisali većinu glazbe. Možda čak i najpoznatiji romski brass band u Europi sigurno, a to je Boban Marković Orkestar, znači jako, jako dobra romska brass glazbena sekcija. Festival je otvorio talijanski band Wicked Dub Division, a na pozornici im se pridružio Northeast Ska Jazz Orkestra. Dva sastava koji su autonomni sastave, ali često surađuju, često sviraju zajedno. Tako su snimili nekoliko singla do sada već zajedno i sad planiraju zajednički album. Oni dolaze iz sjevernog dijela Italije, ali ima i nešto hrvatskih glazbenika u tim sastavima, pošto je sastav jako velik. Znači, Northeast Ska Jazz Orkestra ima 12 članova, a Wicked Dub Division 6 članova. Na pozornicu se tako popelo čak 18 glazbenika. Naša glazba je miks reggae glazbe i elektronske glazbe, večeras i ska glazbe. Jako smo sretni jer volimo taj spoj glazbe, ona predstavlja svih nas. Prekrasno je, prvi smo put u Rijeci, jako mi se sviđa grad, samo da nas vrijeme posluži. Bogat glazbeni program nastavlja se i danas, i to na dvije lokacije. Program u Hrvatskom narodnom kazalištu Ivana Plemenitog Zajca, gdje nastupa naš Porto Etno Orkestar, to je sastav koji je sastavljeno od glazbenika iz Rijeke i okolice, znači naši glazbenici koji ugošćuju dva sastava, odnosno jedan sastav, jednu vokalnu solisticu i violinisticu. Radi se o putokazima koje ove godine slave 35 godina postojanja, znači jedan jako, jako lijepi jubilej za njih. A nakon njih, isto tako u Hrvatskom narodnom kazalištu Ivana Plemenitog Zajca, nastupa Iva Bitova, velika i legendarna, mogu čak reći, ikona svjetske etno scene. Na Trgu Riječke rezolucije program počinje u 21 sat. Nastupa hrvatski etno-rock sastav Cinkuši, poznati orientalni dub sastav Baba Zula, te elektroetno duo iz Pariza Acid Arab.